hvala. Razgovarali ste danas sa našim ministarkom vanjskih poslova. U čemu ste pričali, kakve odnose očekujete sada sa novom vladom, da će biti neki susret i sa premijerom. Koliko znam, razgovarali ste već o LNG terminalu i o energetskoj saradnji. Mislim, kako će biti i kako ćemo rešavati otvorena pitanja, ribarski dogovor nije bio postignut na kraju. Hvala lijepa, Marta. Evo, bio odličan sastanak sa ministricom vanjskih poslova, Tanjom Fajon, ona je moja dobra prijateljica, mi se znamo dugi niz godina iz naših vremena, što u Europskom parlamentu, što ranije suradnje u Briselu, kad smo radili neke druge poslove, tako da smo imali odličan, otvoren, srdačan razgovor, jednako srdačan kao što je ona imala sa ministrom Grlićem Radmanom. Hrvatska i Slovenija su dvije susjedne prijateljske zemlje. I pozicija koju ja držim, držim je u svim ovim godinama koje su iza nas, to je 6 godina. Bilo da je to sa vladom Mira Cerara, bilo vladom Marijana Šareca, bilo Janeza Janše ili sada gospodina Goloba, kojeg sam prvi put imao prigodu poznati na Europskom vijeću prije 2 tjedna. Cijela filozofija hrvatske politike prema Sloveniji unaprijediti odnose, praktički ne generirati nikakve tenzije, ovako inače u zadnjih 6 godina kad sam ja na čelu što HDZ-a, što vlade, jednu izjavu koja bi išla na uštrb odnosa dobrih između Hrvatske i Slovenije, mislim da to ne moguće. Dakle, sve što mi radimo, radimo skroz konzistentno, inače radimo stvari konzistentno, ali sa Slovenijom posebno, i mislim da smo napravili veliki iskorak, skroz smo to raspršili u smislu nekakve histerične teme hrvatsko-slovenskih odnosa. Imamo to pitanje riješenih granica, što na kopnu, što na moru. Slovenija ima to sidro koje se zove arbitraža. Mi imamo sidro odluku Hrvatskog sabora sa 150 glasova konsenzualnih 2015. Da arbitraža za nas ne postoji zbog grešaka koje su se dogodile i ta se pozicija neće promijeniti što se tiče naše vlade, to je 100%. Međutim, to ne znači da ne možemo raditi na pragmatičnim rješenjima koja će omogućiti ribarima, na primjer, da mi ne dajemo ribarima slovenskima kazne, da slovenska policija ne daje hrvatskim ribarima. Po meni je to jedan totalno nepotreban, bezvezan i glup sustav, da bude skroz brutalan u tome, zato što niti ribari plaćaju naše te kazne, niti slovenski ribari plaćaju te kazne. Jedinu korist toga imaju naši i svoje poštovanje prema njima, a slovenski odvjetnici koji njih tu zastupaju u tim prekršajnim postupcima. I na kraju to sve platimo mi našima, oni svojima i niko nikome, dakle, ne za sve, onda i za Hrvatsku Sloveniju. Mi tu imamo mogućnost stvarno biti pravi energetski hub i preko LNG terminala na Krku, dizajnih kapaciteta, sa relativno skromnom investicijom sa 2,9 na 6,1 milijardi kubičnih metara, što je dovoljno za potrebe hrvatske industrije, hrvatskih kućanstava, gospodarstva, slovenske industrije, slovenskih kućanstava, gospodarstva, BiH industrije, kućanstava, svega toga skupa, naravno, uz investiciju plinovode, koju možemo financirati kroz instrument koji zove Repower EU. I tu nam je potreban jedan zajednički regionalni pogled, kako da ono što imamo oplemenimo, investiramo, uredimo na bolji način koji na korist svima, u varijanti da više ne bude opskrbe fosilnim gorivima porijeklom iz Rusije.